Listopad 1972. Sovjetska vojna baza, poluotok Kamčatka. Daleki istok Rusije, temperatura je -30. Snijeg je posvuda, dubok snijeg. Metri snijega, vrsta snijega koja guta vozila, koji sve zaustavlja, koji kretanje čini gotovo nemogućim. Konvoj se priprema. Opskrba. Udaljena ispostava, 80 km daleko. Nema cesta, samo teren, samo snijeg, samo beskrajni bijeli krajolik. Kamioni su natovareni. Gorivo, hrana, streljivo, sve što ispostavi treba, sve što čekaju. Konvoj predvodi UAZ-469, mali, kutijast, utilitaristički, na sva 4 kotača, svi pogonski. Otvoreni krov s platnenom ceradom. Unutra sjedi mlađi časnik, mlad, nervozan. Prvo zimsko raspoređivanje. Prvi put vodim konvoj kroz zimu na Kamčatki. UAZ odmah pali. Motor se okreće. Hvata. Radi. Na -30. Nema pritužbi. Nema oklijevanja. Samo pali. Kamioni iza njih slijede. Motori se muče. Dime, ali rade. Konvoj kreće. 8 sati kasnije. Stižu. Predstraža. Udaljena. Izolirana. Vojnici su zahvalni. Očajnički trebaju zalihe. Očajnički trebaju kontakt. Mladi časnik je iscrpljen. Smrznut. Jadan. Ali uspješan. Misija završena. UAZ-469 stoji vani. Prekriven ledom. Prekriven snijegom, motor kuca dok se hladi. 80 km kroz kamčatsku zimu. Kroz uvjete koji zaustavljaju civilna vozila. Koji izazivaju vojne kamione. Mali džip je jednostavno uspio. Nema drame. Nema neuspjeha. Samo je obavio posao. Ovo je UAZ-469. Sovjetski vojni terenac. Proizveden od 1972. do 2003. Proizvedeno preko 600.000 primjeraka. Služio je u svakom kutku Sovjetskog saveza. Svaki teren. Svaka klima. Svaki uvjet. Od Arktika do pustinje. Od planina do močvara. Svugdje gdje je djelovala sovjetska vojska. UAZ je bio tu. Nije sofisticiran. Nije udoban. Nije profinjen. Samo sposoban. Nevjerojatno sposoban. Ide tamo gdje druga vozila ne mogu dosegnuti. Preživljava u uvjetima koje druga vozila ne mogu podnijeti. Radi kada druga vozila zakažu. Sovjetski odgovor na džip. Na Land Rover. Na sve što su koristile zapadne vojske. Ovo nije priča o najboljem terenskom vozilu ikad napravljenom. Ovo je priča o terenskom vozilu koje nije poznavalo granice. Koje je odbijalo priznati nemoguće. Koje je moglo raditi bilo gdje. Svugdje. Pod bilo kojim uvjetima. Vozilo koje je dokazalo jednostavan dizajn i robusnu konstrukciju svaki put pobjeđuje sofisticiranost. Kada su uvjeti dovoljno surovi. Kada su ulozi dovoljno visoki. Kada neuspjeh nije opcija. Prethodnik. Godine 1941. Sovjetskom savezu su očajnički potrebna laka terenska vozila. Wehrmacht napreduje. Crvena armija se povlači. Mobilnost je važna. Komunikacija je važna. Izviđanje je važno. Laka vozila su ključna. Amerika pomaže. Program zajma i najma isporučuje 1000 Willys džipova, Bantam džipova, Fordovih GP2-ova. Vozila su otkriće. Mala. Okretna. Sposobna. Mogu ići bilo gdje. Sovjetski časnici su impresionirani. Žele sovjetsku verziju. Žele domaću proizvodnju. Žele neovisnost od uvoza. Tvornica Gaz dobiva zadatak. Izgraditi sovjetski džip. Kopirati američki dizajn. Prilagoditi sovjetskim uvjetima. Za sovjetsku proizvodnju. Za sovjetske mogućnosti. Rezultat je Gaz 64. Zatim Gaz 67. Zatim Gaz 67B. Svaka iteracija se poboljšava. Približavamo se zahtjevima. Postajemo bolji. Gaz 67B služio je tijekom cijelog rata. Pristojno vozilo. Sposobno. Dovoljno pouzdano. Ali ograničenja su očita. Premalo snažno. Grubo. Neudobno čak i po vojnim standardima. Nakon završetka rata, sovjetska vojska želi bolje. Želi moderni dizajn.
Želi domaći terenac koji odgovara zapadnim vozilima. Više tvornica se natječe. Gaz se nastavlja razvijati. Moskovska tvornica MZM A predlaže dizajn. Gorki automobilski pogon ima prijedlog. U AZE podnosi dizajn. Uljanovski automobilski pogon. Mala tvornica. Provincijska lokacija. Ali ambiciozna. Sposobna. Odlučna. Prijedlog u AZA je zanimljiv. Drugačiji pristup. Više prostora. Bolja nosivost. Poboljšane mogućnosti. Dizajn pokazuje obećanje. Pokazuje razmišljanje. Pokazuje razumijevanje sovjetskih vojnih zahtjeva, sovjetskih uvjeta, sovjetskih prioriteta. Godine 1956. donesena je odluka. UAZ dobiva ugovor. Razvit će novi vojni terenac. Zamijenit će GAZ-67B. Služit će sovjetskoj vojsci desetljećima. Mala tvornica u Uljanovsku dobiva priliku. Dobiva odgovornost. Dobiva budućnost. Razvoj traje godinama. Prototipovi se grade, testiraju, modificiraju, ponovno testiraju. Sovjetska vojska je zahtjevna. Zahtjevi su opsežni. Specifikacije su stroge. Klimatski raspon je ogroman. Raznolikost terena je ogromna. Vozilo mora sve podnijeti. Mora sve preživjeti. Mora raditi svugdje. Rođen je 469. Godine 1961. dovršen je prvi prototip. Označen je u AZ-460. Počinje testiranje. Vojna procjena. Oštra procjena. Vozilo se gura. Zlostavlja. Koristi se u ekstremnim uvjetima. Arktik. Pustinja. Planine. Močvare. Sve što Sovjetski savez sadrži. Sve s čime se sovjetska vojska suočava. Pojavljuju se problemi. Mnogo problema. Motor je neadekvatan. Mjenjač je slab. Ovjes treba poboljšati. Karoserija nije dovoljno kruta. Sve treba doraditi. Potrebno je ojačati. Potrebno je razviti. Natrag u tvornicu. Natrag na crtaću ploču. Natrag na posao. Godine prolaze. Modifikacije se nastavljaju. Motor je nadograđen. Mjenjač je ojačan. Ovjes je revidiran. Karoserija je ojačana. Svaka promjena čini vozilo sposobnijim, izdržljivijim, prikladnijim. Testiranje se nastavlja. Povratne informacije se vraćaju. Razvoj se nastavlja. Godine 1964. dodijeljena je oznaka u AZ-469. Konačna verzija. Proizvodna verzija. Gotovo spremna. Gotovo prihvatljiva. Gotovo zadovoljava zahtjeve. Slijede još testiranja, još usavršavanja, još promjena. Vojno prihvaćanje je rigorozno. Standardi su visoki. Kompromisa je malo. Konačno, 1972. počinje proizvodnja. 11 godina nakon prvog prototipa. 11 godina razvoja, testiranja, usavršavanja. Čekanje je opravdano. Rezultat je solidan. Vozilo je spremno. Dizajn je jednostavan. Brutalno jednostavan. Karoserija na konstrukciji okvira. Okvir s ljestvama. Čelične ploče karoserije. Uklonjivi platneni krov. Sklopivo vjetrobransko staklo. Sve osnovno. Sve funkcionalno. Ništa nepotrebno. 4-cilindrični motor. 2,5 litre. Benzin. 75 konjskih snaga. Nije snažan. Ali je dovoljan. Pouzdan. Jednostavan. Lako se održava. Lako se popravlja. Tolerantan na loše gorivo. Tolerantan na zanemarivanje. Tolerantan na zloupotrebu. Pogon na sva 4 kotača. Trajno isključivanje prednje osovine. Dvobrzinska razvodna kutija. Ručno zaključavanje glavčina. Sve mehaničko. Sve jednostavno. Sve što vojnik može razumjeti. Može upravljati. Može održavati. Udaljenost od tla je 300 mm. Oko 12 inča. Izvrsno za vozilo ove veličine. Prilazni kut 52 stupnja. Odlazni kut 42 stupnja. Može se penjati preko prepreka. Može se spuštati niz padine. Može prelaziti teren. Nosivost je 600 kg. 7 putnika, uključujući vozača. Ili teret. Ili oružje. Ili oprema. Što god misija zahtijeva. Prostor je velikodušan. Kapacitet je koristan. Fleksibilnost je vrijedna.
Težina praznog vozila je samo 1540 kg. Lagan. Vrlo lagan. Smanjuje pritisak na tlo. Poboljšava pokretljivost na mekom terenu. U pijesku. U snijegu. U blatu. Lagana konstrukcija je namjerna. To je prednost. Ključna je za sposobnosti. Filozofija dizajna. U AZ-460 utjelovljuje filozofiju sovjetskih vojnih vozila. Svaki izbor ima razlog. Svaka značajka ima svrhu. Ništa nije slučajno. Jednostavnost dominira. Manje dijelova znači manje kvarova. Lakše održavanje. Lakša obuka. Vojnici mogu u potpunosti razumjeti sustav. Mogu dijagnosticirati probleme. Mogu izvoditi popravke. Čak i s ograničenom obukom. Čak i s osnovnim alatima. Čak i u terenskim uvjetima. Robusnost je prioritet. Komponente su predimenzionirane. Deblje nego što je potrebno. Jače nego što je potrebno. Preživljavaju zlostavljanje. Preživljavaju zanemarivanje. Preživljavaju uvjete. Inženjering je konzervativan. Dokazan. Pouzdano. Ništa egzotično. Ništa rizično. Ništa nedokazano. Udaljenost od tla je velika. Visoka šasija. Visoke osovine. Sve visoko. Omogućuje prelazak prepreka. Gaženje vode. Rad u dubokom snijegu. U pijesku. U blatu. Udaljenost od tla pruža sposobnost. Pruža samopouzdanje. Omogućuje pristup terenu do kojeg druga vozila ne mogu doći. Tijelo je utilitarno. Ravne ploče. Oštri kutovi. Jednostavna proizvodnja. Jednostavna popravka. Šteta iz bitke može se popraviti. Ploče se mogu zamijeniti. Popravci se mogu improvizirati. Ratno razmišljanje. Praktično razmišljanje. Sovjetsko razmišljanje. Platneni krov se može skinuti. Potpuno se može skinuti. Smanjuje visinu. Omogućuje teret. Omogućuje montažu oružja. Fleksibilnost za različite misije. Različita opterećenja. Različiti zahtjevi. Konvertibilnost je taktička prednost. Operativna prednost. Praktična prednost. Sklopivo vjetrobransko staklo smanjuje profil. Omogućuje zračni prijevoz. Omogućuje otpremu. Čini vozilo kompaktnijim. Prenosivije. Lakše za raspoređivanje. Sve uzima u obzir logistiku. Uzima u obzir raspoređivanje. Uzima u obzir sovjetsku vojnu stvarnost. Grijanje je minimalno. Jedva dovoljno. Sovjetski vojnici su žilavi. Očekuje se da će izdržati. Očekuje se da će tolerirati nelagodu. Grijanje je dovoljno da spriječi smrzavanje. Jedva. Udobnost nije prioritet. Preživljavanje je prioritet. Misija je prioritet. Sjedala su osnovna. Metalni okviri. Minimalno punjenje. Neudobna za duga putovanja. Iscrpljujuća za dulje korištenje. Ali izdržljiva. Neuništiva. Nikad se ne troše. Nikad se ne lome. Nikada ne trebaju zamjenu. Traju desetljećima. Nadživljavaju sve ostalo. Ulazak u službu. Godine 1973. U AZ-460 i 9 ulazi u punu vojnu službu. Počinje zamjenjivati GAZ-60 i 7B. Preuzima uloge. Preuzima misije. Postaje standardni sovjetski laki terenac. Sovjetska vojska ga odmah voli. Sposobnost je očita. Pouzdanost je očita. Jednostavnost se cijeni. Vozilo radi sve što je potrebno. Ide svugdje gdje je potrebno. Radi u uvjetima s kojima se prethodno vozilo borilo. Afganistan dokazuje vozilo. 1979. Sovjetska invazija. U AZ-460 i 9 se koristi. Tisuće ih je. Djeluju u afganistanskim planinama. U dolinama. U pustinjama. U uvjetima savršeno osmišljenim za uništavanje vozila. Teren je brutalan. Stijene. Strmi nagibi. Uske staze. Velika nadmorska visina. Rijedak zrak. Motori se muče. Sustavi hlađenja otkazuju. Sve je pod opterećenjem. Sve je testirano. Sve je kažnjeno. UAZ preživljava. Napreduje. Ide gdje treba. Penje se uz nemoguće uspone. Prelazi nemoguće terene. Nastavlja raditi unatoč zloupotrebi. Unatoč oštećenjima. Unatoč uvjetima. Vojnici ovise o njemu. Vjeruju mu. Trebaju ga. Događaju se zasjede. Događaju se pucnjave.
Vozila su pogođena, oštećena, uništena, ali UAZ nastavlja raditi. Pojavljuju se rupe od metaka. Šteta od šrapnela se gomila. Vozilo nastavlja funkcionirati. Motor radi. Pogonski sklop radi. Misija se nastavlja. Održavanje je terensko održavanje. Vojnici obavljaju popravke. S osnovnim alatima. S pronađenim dijelovima. S improvizacijom. Jednostavnost to omogućuje. Omogućuje to. Omogućuje preživljavanje. Oštećena vozila se popravljaju. Vratite se u službu. Nastavak borbe. Klimatski ekstremi su ozbiljni. Ljetne vrućine su ekstremne. Zimska hladnoća je brutalna. Temperaturne promjene su ogromne. UAZ se nosi sa svime. Pali na hladnoći. Radi na vrućini. Radi unatoč ekstremima. Dizajn se pokazao ispravnim. Razvoj se pokazao vrijednim. Sposobnost se pokazala bitnom. Slijede drugi sukobi. Raspoređivanje snaga u Africi. Operacije na Bliskom istoku. Azijske misije podrške. Svugdje gdje djeluje sovjetska vojska. Svugdje gdje sovjetski saveznici trebaju podršku. Vozila UAZ su prisutna. Rade. Služe. Dokazuju vrijednost. Civilne primjene. Vojna proizvodnja dominira. Ali pojavljuju se civilne verzije. Modificirane za komercijalnu upotrebu. Za vladinu upotrebu. Za civilne potrebe. Policija ih koristi. Sovjetska policija. Zatim ruska policija. Ruralne operacije. Udaljena područja. Pristup terenu. Sposobnost je korisna. Čak i neophodna. Dosezanje zajednica. Dosezanje incidenata. Dosezanje bilo gdje. Graničari njima upravljaju. 1000 kilometara sovjetskih granica. Udaljene granice. Teške granice. Planine. Pustinje. Tundra. Sve. UAZ osigurava mobilnost. Osigurava pristup. Osigurava prisutnost. Šumarske službe ih usvajaju. Udaljene šume. Sibirske šume. Pristup je izazovan. Ceste su minimalne. Staze su neravne. UAZ se nosi s uvjetima. Doseže lokacije. Omogućuje rad. Koriste ih geološki zavodi. Istraživački timovi. Istraživanja minerala. Istraživanje nafte. Daljinske operacije na nekartiranom terenu. UAZ osigurava prijevoz. Pruža mobilnost. Pruža pouzdanost kada ste daleko od civilizacije. Lovci ih žele. Ozbiljni lovci. Udaljene lokacije. Težak teren. Surovi uvjeti. UAZ je savršen. Ide bilo gdje. Prevozi divljač. Preživljava zlostavljanje. Utilitaristička priroda je prednost. Jednostavnost je korist. Mogućnosti su bitne. Razvijaju se poljoprivredne primjene. Kolektivne farme. Državne farme. Seoski poslovi. Nosivost je korisna. Terenske mogućnosti su vrijedne. Pouzdanost je neophodna. Farme su udaljene. Održavanje je osnovno. UAZ savršeno pristaje. Izvoz počinje. Sovjetski saveznici ih primaju. Zemlje Varšavskog pakta. Saveznici Bliskog istoka. Afričke zemlje. Azijske nacije. Svugdje se proteže sovjetski utjecaj. UAZ slijedi. Podržavanje savezničkih vojski. Izgradnja odnosa. Demonstracija sovjetske industrije. Početak komercijalne prodaje. Ograničena, ali stvarna. Zemlje u razvoju. Udaljene regije. Bilo gdje su mogućnosti važnije od udobnosti. Gdje su ceste preporuka. Gdje je teren izazov. Gdje je pouzdanost zahtjev. UAZ pronalazi kupce. Dizajn traje, desetljeća prolaze. UAZ 469 se nastavlja proizvoditi. Gotovo nepromijenjen. Isti osnovni dizajn. Isti temeljni inženjering. Ista dokazana sposobnost. Došlo je do manjih ažuriranja. 1985. Motor se neznatno poboljšava. Više snage. Bolja pouzdanost. Ali isti osnovni motor. Ista arhitektura. Ista filozofija. Nadogradnje električnog sustava. 12 volti postaje standard. Bolja rasvjeta. Bolje paljenje. Bolja pouzdanost. Ali i dalje jednostavno. I dalje osnovno. I dalje održivo. Unutrašnjost se neznatno poboljšava. Bolja sjedala. Malo. Bolja nadzorna ploča. Malo. Bolja udobnost. Jedva. Poboljšanja su minimalna. Nerado.
Sovjetska vojska ne zahtijeva udobnost. Zahtijeva sposobnost. Zahtijeva pouzdanost. Zahtijeva jednostavnost. Brojke proizvodnje su impresivne. Kroz 1980. Kroz 1990. Deseci tisuća godišnje. Ukupno 100.000. Tvornica u Uljanovsku radi neprekidno. Proizvodi UAZ 469. Proizvodi varijante. Proizvodi provjereni dizajn. Varijante se množe. UAZ 469B. Osnovna vojna verzija. Standardno vozilo. UAZ 469BG. Za bačve s gorivom. Za opskrbne operacije. UAZ 469RKH. Za radijacijsko izviđanje. Specijalna oprema. Specijalna misija. Pojavljuju se verzije s vozilima hitne pomoći. Medicinska evakuacija. Poljske bolnice. Udaljene klinike. Karoserija je modificirana. Prostor je rekonfiguriran, ali šasija je ista. Pogonski sklop je isti. Mogućnosti su iste. Zapovjedne verzije služe stožeru. Instalirana je komunikacijska oprema, radio sustavi, karte. Sve što je potrebno za mobilno zapovjedanje. Platforma je svestrana, prilagodljiva, pogodna za mnoge uloge. Protuzračne verzije nose oružje, mitraljeze, lako topništvo, mobilnu vatrenu potporu, mobilnu protuzračnu obranu. Vozilo nosi oružje, pruža mobilnost, pruža pozicioniranje. Učinkovitost dolazi iz mobilnosti. Od odlaska gdje je potrebno, kada je potrebno. Sovjetski slom i opstanak. Godine 1991. Sovjetski savez se raspada. Sve se mijenja. Vojne narudžbe se urušavaju. Nastaje ekonomski kaos. Tvornice se bore. Mnoge se zatvaraju. Mnoge propadaju. UAZ preživljava. Jedva. Proizvodnja dramatično pada. S desetaka tisuća na tisuće. Od snažne do marginalne potražnje. Tvornica je u krizi. Radnici nisu plaćeni. Resursi su oskudni. Budućnost je neizvjesna, ali potražnja postoji. Civilna potražnja. Ruski civili žele UAZ. Žele mogućnosti. Žele jednostavnost. Žele provjereno vozilo. Vojna baština je privlačna. Ugled je jak. Sposobnost se cijeni. Policija ih još uvijek treba. Ruska policija. Ograničeni proračuni. Teški uvjeti. UAZ je pristupačan. Sposoban. Održiv. Narudžbe se nastavljaju. Male narudžbe, ali stalne narudžbe. Dovoljno za održavanje proizvodnje. Izvoz se nastavlja. Smanjen, ali se nastavlja. Bivši sovjetski saveznici. Zemlje u razvoju. Svatko tko želi sposobno vozilo po niskoj cijeni. UAZ ispunjava zahtjeve, pruža rješenje, isporučuje vrijednost. 90. su teške. Kvaliteta pati. Resursi su ograničeni. Dobavljači ne uspijevaju. Standardi opadaju. Vozila imaju više problema. Više nedostataka. Više problema. Ali osnovni dizajn je toliko robustan da čak i smanjena kvaliteta proizvodi funkcionalno vozilo. Entuzijasti otkrivaju UAZ, ljubitelji terenske vožnje, avanturistički putnici, ljudi koji žele ozbiljne mogućnosti. Jednostavnost privlači. Robusnost privlači. Dokazana vojna služba privlači. Zajednica se razvija. Znanje se dijeli. Vrše se modifikacije. Utrke se događaju. Terenske utrke. Probna natjecanja. UAZ se natječe. Modificiran. Poboljšan, ali prepoznatljiv. Osnovne mogućnosti su dokazane. Platforma je održiva. Dizajn je dobar. Privatno vlasništvo se povećava. Rusi kupuju rabljene vojne UAZ-ove. Obnavljaju ih. Modificiraju ih. Koriste ih. Za lov. Za ribolov. Za avanturu. Za pristup udaljenim imanjima. Za seoski život. Korisnost je očita. Vrijednost je jasna. Mogućnosti se cijene. Moderno doba. Godine 2003. završava proizvodnja UAZ 469. Nakon 31 godine, nakon preko 600.000 proizvedenih vozila, dugovječnost je izvanredna. Obim proizvodnje je impresivan. Servisna evidencija je iznimna. Stiže zamjena UAZ Hunter. Moderna verzija. Ažurirani dizajn. Bolja udobnost. Bolje značajke. Ali ista osnovna arhitektura.
Ista šasija, isti koncept pogona, ista filozofija. Evolucija se nastavlja, nasljeđe se nastavlja, mogućnosti se nastavljaju. Stari UAZ 469 je još uvijek u upotrebi. Vojna služba, civilna služba, radna služba. Vozila iz 1970-ih su još uvijek u upotrebi, još uvijek rade, još uvijek služe. Vozila stara 40 godina, vozila stara 50 godina, još uvijek funkcionalna, još uvijek korisna, još uvijek vrijedna. Održavanje ih održava na životu. Dijelovi su dostupni, još uvijek dostupni. Tvornica proizvodi rezervne dijelove. Zamjenska oprema nudi alternative. Otpadna dvorišta isporučuju komponente. Sve što je potrebno može se nabaviti. Sve što je pokvareno može se popraviti. Sve što je istrošeno može se zamijeniti. Jednostavnost omogućuje dugovječnost. Nema složenih sustava koji bi mogli zakazati. Nema elektronike koja bi mogla neispravno raditi. Nema računala koja bi se mogla srušiti. Samo mehanički sustavi, samo metalne komponente, samo provjereno inženjerstvo. Jednostavno za održavanje. Jednostavno za popravak. Jednostavno za održavanje u radu. Ruska vojska ih još uvijek koristi. Tisuće njih. Ne služe na prvoj crti bojišnice, nego služe kao pomoćna vozila. Prijevoz na bazi. Vozila za obuku. Pričuvne jedinice. Vozila su korisna. Funkcionalna su. Adekvatna su za neborbene uloge. Bivše Sovjetske republike ih koriste. Kazahstan, Uzbekistan, Bjelorusija, Ukrajina, Gruzija. Svaka bivša Sovjetska republika naslijedila je vozila UAZ 469. Mnoga još uvijek služe. Još uvijek rade. Još uvijek pružaju mobilnost desetljećima nakon proizvodnje. Vidljive su u zonama sukoba. Sirija, Libija, Jemen. Gdje god je išlo sovjetsko oružje. Vozila UAZ su ga slijedila. Još uvijek su u pogonu. Još uvijek se bore. Još uvijek preživljavaju. Pouzdanost se više puta dokazuje. Izdržljivost se stalno pokazuje. Sposobnost je vidljiva svugdje. Globalni doseg. UAZ 469 se proširio globalno. Daleko izvan sovjetskih granica. Daleko izvan vojne upotrebe. Pronalazio je uloge posvuda. Pronalazio je korisnike posvuda. Pronalazio je priznanje posvuda. Kuba ima 100 vozila. Vojska, policija, vlada. Vozila se održavaju. U voznom su stanju. Usprkos sankcijama, usprkos nestašici dijelova, usprkos svemu, kubanski mehaničari su snalažljivi. Jednostavnost pomaže. Vozila preživljavaju. Sjeverna Koreja ih koristi. Vojne parade, granične operacije, vladin prijevoz. Vozila su vidljiva, istaknuta su, cijenjena su. Sovjetska baština je sačuvana. Sposobnost je održavana. Usluga se nastavlja. Koriste ih zemlje Bliskog istoka, posebno Sirija. Tisuće ih je u službi. Vojne jedinice, milicije. Svi koriste UAZ. Dostupnost je dobra. Pouzdanost je odgovarajuća. Održavanje je prihvatljivo. Trošak je nizak. Koriste ih afričke nacije. Angola, Mozambik, Etiopija, bivši sovjetski saveznici, sadašnji ruski partneri. Vozila su posvuda, u glavnim gradovima, u selima, u udaljenim područjima, rade, služe, ustraju. Vjetnam ih koristi, uvjeti džungle, tropska klima, težak teren. UAZ se nosi s tim, nosi se s vrućinom, nosi se s vlagom, nosi se s vegetacijom, nosi se sa svime. Dizajn se pokazao svestranim, pokazuje se prilagodljivim, pokazuje se univerzalnim. Privatni kolekcionari ih nabavljaju. Zapadni kolekcionari, entuzijasti. Kolekcionari vojnih vozila. UAZ je poželjan. Zanimljiv je. Povijesno je značajan. Projekti restauracije se odvijaju. Napori očuvanja se nastavljaju. Vozila su cijenjena. Cijenjena su. Sačuvana su. Koriste ih avanturistički putnici. Prekookeanska putovanja, ekspedicijska putovanja. Daleki turizam. Mogućnosti su privlačne. Jednostavnost je korisna. Pouzdanost je ključna.
Putovanje tamo gdje nema podrške, gdje je neuspjeh ozbiljan, gdje sposobnost određuje uspjeh. Legenda živi, priče se gomilaju. Legende se razvijaju. Priče o mogućnostima UAZA. Preživljavanje UAZA. Postignuća UAZA. Vozilo prelazi Sibir. Zimi. Sam. Bez podrške. Samo UAZ. Samo vozač. Samo odlučnost. 1000 kilometara. Kroz hladnoću. Kroz snijeg. Kroz izolaciju. Uspješan dolazak. Vozilo je još uvijek u voznom stanju. Misija izvršena. Vozilo služi 40 godina. Isto vozilo. Isti motor. Isti mjenjač. Neprestano održavano. Više puta popravljano. Više puta obnavljano. Ali još uvijek služi. Još uvijek radi. Još uvijek vrijedno. Dugotrajnost dokazuje dizajn. Dokazuje inženjerstvo. Dokazuje filozofiju. Vozilo je preživjelo borbu. Višestruki pogoci. Rupe od metaka posvuda. Vidljiva oštećenja od šrapnela. Ali još uvijek pokretno. Još uvijek operativno. Još uvijek evakuira ranjene. Još uvijek izvršava misiju. Robustnost je doslovna. Mjerljiva je. Spašava živote. Vozilo se kreće na 4000 metara nadmorske visine. Rijedak zrak. Smanjena količina kisika. Motori se muče. Ali UAZ nastavlja. Nastavlja raditi, nastavlja se penjati. Dolazi do odredišta, završava zadatak. Sposobnost je dokazana na visini. Na ekstremnoj. Na granici, vozilo gazi duboku vodu. Voda do vjetrobranskog stakla. Motor je potopljen. Ali radi. Ali se kreće. Ali prelazi. Brtvljenje je adekvatno. Paljenje je dovoljno vodootporno. Sposobnost je stvarna. Testirana je. Dokazana je. Šale su manje nego kod Lade. Poštovanje je veće. UAZ je vojno vozilo. Ozbiljno je vozilo. Sposobno je vozilo. Čak i kritičari to priznaju. Čak i konkurenti to poštuju. Čak i neprijatelji to priznaju. Muzeji čuvaju primjerke. Vojni muzeji. Automobilski muzeji. Povijesne zbirke. Vozila su artefakti. To su povijest. To su baština. Sovjetska vojna povijest. Ruska automobilska povijest. Povijest hladnog rata. Svaki UAZ priča priče. Predstavlja službu. Utjelovljuje eru. Zašto nije poznavalo granice? Sposobnost dolazi iz filozofije. Iz dizajnerskih izbora. Iz inženjerskih prioriteta. Iz sovjetskog vojnog razmišljanja. Jednostavnost pruža pouzdanost. Manje dijelova. Manje kvarova. Manje problema. Lakša dijagnoza. Lakši popravak. Lakše održavanje. Mehanički sustavi su razumljivi. Mogu se popraviti. Mogu ih održavati vojnici s osnovnom obukom. Osnovni alati. Osnovno znanje. Lakoća osigurava mobilnost. Mala težina smanjuje pritisak na tlo. Poboljšava flotaciju. Omogućuje kretanje po mekom terenu. U pijesku. U snijegu. U blatu. Lakoća je taktička prednost. Strateška prednost. Operativna prednost. Udaljenost od tla omogućuje pristup. Visoka šasija omogućuje prelazak prepreka. Omogućuje neravan teren. Omogućuje rad tamo gdje nema cesta. Gdje su staze preporuke. Gdje je teren izazovan. Udaljenost od tla je temeljna za sposobnosti. Za korisnost. Za vrijednost. Robustnost osigurava preživljavanje. Debeli čelik. Jake komponente. Konzervativni inženjering. Preživljava zloupotrebu. Preživljava oštećenja. Preživljava zanemarivanje. Prekomjerna izgradnja je namjerna. Nužna je. Ključna je za vojnu službu. Za teške uvjete. Za sovjetsku stvarnost. Fleksibilnost pruža svestranost. Uklonjivi krov. Prilagodljiva unutrašnjost. Višestruke konfiguracije. Mnoge uloge. Mnoge misije. Mnoge primjene. Platforma se prilagođava. Prilagođava. Služi. Što god je potrebno. Kad god je potrebno. Kako god je potrebno. Dokazana tehnologija pruža povjerenje. Ništa egzotično. Ništa eksperimentalno. Ništa rizično. Samo utvrđena rješenja. Samo funkcionalno inženjerstvo. Samo pouzdani sustavi. Vojnici vjeruju vozilu. Oslanjaju se na vozilo. Oslanjaju se na vozilo. Povjerenje je opravdano. Povjerenje je zarađeno. Pouzdan je siguran. Zaključak. Postoji video.
Nedavni video. Negdje u Rusiji. Opet Kamčatka. Udaljena lokacija. Vulkanski krajolik. Vidljiv je u AZ469. Staro vozilo. Očito staro. Vjerojatno iz 1980-ih. Možda iz 1970-ih. Izblijedjela boja. Vidljiva hrđa. Udubljene ploče. Ožiljci odbitaka od desetljeća službe. Desetljeća zlostavljanja. Desetljeća preživljavanja. Teren je nemoguć. Vulkanske stijene. Duboke jaruge. Strme padine. Rastresiti šljunak. Ništa što bi nalikovalo cesti. Ništa što bi nalikovalo stazi. Samo teren. Neprohodan teren. Nemilosrdan teren. U AZ se s time nosi. Penje se uz stijene. Spušta se niz padine. Prelazi jaruge. Uvija se. Savija se. Artikulira. Sva 4 kotača rade. Sva 4 kotača prijanjaju. Sva 4 kotača guraju. Ovje se nevjerojatno savija. Šasija se snažno uvija. Ali ništa se ne lomi. Ništa ne otkazuje. Ništa se ne zaustavlja. Vozač je vidljiv. Miran. Iskusan. Nije zabrinut. Nije pod stresom. Samo vozi. Samo navigira. Samo vjeruje vozilu. Poznaje mogućnosti. Poznaje granice. Poznaje da vozilo nema granica. To je UAZ 469. To je suština. To je stvarnost. Nije sofisticiran. Nije profinjen. Nije udoban. Samo sposoban. Beskrajno sposoban. Ne poznaje granice jer dizajn ne prepoznaje granice. Inženjerstvo ne prihvaća granice. Filozofija ne priznaje granice. Sovjetskoj vojsci trebalo je vozilo za sovjetske uvjete. Za sovjetski teren. Za sovjetsku klimu. Za sovjetske udaljenosti. Za sovjetske izazove. Obično vozilo nije moglo raditi. Sofisticirano vozilo nije moglo preživjeti. Složeno vozilo nije moglo izdržati. Trebalo im je nešto drugačije. Nešto jednostavno. Nešto robusno. Nešto što je odbijalo priznati nemoguće. Što je odbijalo prepoznati ograničenja. Što je jednostavno funkcioniralo. Svugdje. Uvijek. Bez obzira na sve. U AZ469 je bio odgovor. Bio je rješenje. Bio je upravo ono što je bilo potrebno. Ne zato što je bio najbolji. Zato što je bio pravi. Prav za uvjete. Prav za zahtjeve. Prav za stvarnost. 50 godina kasnije, vozila još uvijek rade. Još uvijek služe. Još uvijek dokazuju da je dizajn bio ispravan. Inženjering je bio dobar. Filozofija je bila ispravna. Jednostavnost funkcionira. Robusnost funkcionira. Mogućnosti funkcioniraju. I negdje večeras, u AZ469 radi. Udaljena lokacija. Teški uvjeti. Surovo okruženje. Možda Arktik. Možda pustinja. Možda planine. Možda močvare. Negdje je potrebno sovjetsko vozilo. Negdje je potrebna sovjetska sposobnost. Negdje se cijeni sovjetsko inženjerstvo. Motor radi. Radi neravnomjerno. Dimi. Glasno. Ali radi. Pogonski sklop je uključen. Sva 4 kotača vuku. Sva 4 kotača prijanjaju. Sva 4 kotača pokreću. Vozilo se kreće. Naprijed. Uvijek naprijed. Kroz teren. Kroz uvjete. Kroz sve. Vozač mu vjeruje. Zna da će raditi. Zna da će stići tamo. Zna da će izvršiti misiju. Samopouzdanje dolazi iz iskustva. Iz povijesti. Iz desetljeća vozila koja rade upravo to. Idu bilo gdje. Preživljavaju sve. Ne poznaju granice. To je nasljeđe. To je postignuće. To je u AZ469. Sovjetski vojni terenac koji nije poznavao granice. Ne zato što granice nisu postojale. Zato što ih vozilo nije prepoznalo. Odbilo ih je prihvatiti. Odbilo je da ga zaustave. Jednostavan dizajn. Robusno inženjerstvo. Dokazane mogućnosti. Sovjetska filozofija. Vojni zahtjev. Univerzalno rješenje. Vozilo koje je moglo ići bilo gdje. Koje je moglo preživjeti sve. Koje je moglo sve. Jer to je bio zahtjev. To je bila misija. To je bila svrha. I uspjelo je. Potpuno. Totalno. Apsolutno. Desetljećima. Na svim kontinentima. U svim uvjetima. Uspjeh je mjerljiv. Vidljiv je. Neosporiv.
proizvedeno preko 600.000. Poslužuje se diljem svijeta. Još uvijek radi. Desetljećima nakon završetka proizvodnje. Dokazuje vrijednost, dokazuje dizajn, dokazuje filozofiju. U AZ-469, sovjetski vojni terenac, koji nije poznavao granice, nije priznavao prepreke, nije prihvaćao poraz, samo je išao, uvijek je išao, svugdje je išao, dok misija nije završena, dok nije stigao do odredišta, dok nije izvršen zadatak. Nema granica, nikad granica. To je bilo obećanje, to je bila sposobnost, to je bila stvarnost. Za sovjetske vojnike, za ruske avanturiste, za sve koji su trebali otići na nemoguće mjesto, doći do nedostižnog mjesta, pristupiti nekome nepristupačnom. U AZ je otišao tamo, doveo ih tamo, vratio ih je. Nema ograničenja, nema prepreka, nema nemogućeg, samo mogućnosti, čiste mogućnosti, neograničene mogućnosti. To je UAZ 469. To je legenda, to je istina. I istina se još uvijek kotrlja, još uvijek radi, još uvijek služi. Ne poznaje granice. Jer granice nikada nisu bile dio dizajna, nikada dio inženjeringa, nikada dio sovjetskog vojnog terenca koji je osvojio sve. Preživio sve. Ne poznaje granice. Ikad.